Braćo i sestre, život nas često zna dovesti u situacije da uđemo u pustinju odnosa, pustinju duhovnu, pustinju u kojoj se izgubimo, u kojoj je teško, u kojoj ne osjećamo više ništa i u toj pustinji najradije bi se sakrili, najradije bi umrli jer ne vidimo više motiv za ići naprijed, jer smo doživjeli određeno razočarenje, jer nas je život ošinio i onda ne znamo više što i kako napraviti. Evo vidimo danas u prvom čitanju da Ilija isto to proživljava. Borio se sa Baalovim svećenicima, pobio je 400 Baalovih svećenika, pobio je krivovjerce, Gospodin je pokazao svoju silu i snagu i opet ništa. Nakon što je doživio taj uspjeh, Ilija je primoran bježati pred kraljicom Izabelom koja ide za njim i želi ga ubiti. I često se i nama zna dogoditi u životu da koliko god napravili, koliko god učinili, koliko god se potrudili, dogodi nam se da osjećamo da opet ništa, da smo opet na početnoj točki. Uzmite samo odnose u obitelji, sa djecom, sa kolegama, prijateljima, uzmite osobne stvari koje evo nosimo u sebi, rad na sebi, borba protiv grijeha, borba protiv slabosti. Nekad se trudimo i onda opet nakon nekog vremena ništa. Kao da ništa se nije dogodilo, kao da nismo napravili korak naprijed. Nemojmo zaboraviti, kad god nam se čini da se ništa ne događa, Bog je već započeo proces. Bog je započeo proces u mene. Bog je započeo proces oko mene. Iako mi se to možda ne čini, ja svojim očima ne vidim. Ilija je došao u jedan taj trenutak, pomalo depresivan, pomalo tužan, izgubio se. Hodao je dugo da bi pobjegao od opasnosti. I u tom trenutku kuša ono što svi mi kušamo, to jest možemo iskušati ako otvorimo svoje oči. Bog mu dolazi, šalje mu kruha, šalje mu vode, isto ono što je poslao i na početku njegove misli. I pomaže mu da ne umre. Događa se kad stanemo u tim našim pustinjama života, da zatvorimo oči i najradije bi umrli. Mnogi umru, duhovno umru, prestanu se hraniti sa onim što je važno. Danas se može dogoditi da budemo dobri vjernici, to jest da smatramo da smo dobri vjernici, da smatramo da smo Božji ljudi, a hranimo se stvarima koje me truju, to jest koje povećavaju moju glad i ne daju mi ono što mi treba za život, a to je snagu da idem dalje. Možemo mi danas doći u Sinj, mogli smo pješači 40 km cijelu noć, ali ako danas ne pristupimo svetoj ispovjedi i kruhu života, jedinome koji daje hranu za život, uzalud je naše hodočašće. Nismo trebali krenuti na to hodočašće. To je hranit se hranom koja mi ne daje život, koja ne daje snagu za život. I braće i sestre, u vremenu u kojem mi živimo, u vremenu buke, u vremenu informacija i poluinformacija koje truju, zagađuju, evo jako važno je naći izvor hrane koja je bitna i važna za život. A koja je to hrana? Osobna molitva, svakodnevna sveta misa, koliko god sam u mogućnosti svog životnog staleža, živjeti susret s onim koji me hrani, s onim koji je osoba, Gospodinom Isusom, koji mi se daje svakodnevno u svojoj riječi i na oltaru. Evo, to je snaga za život. To je snaga u onom trenutku, braći i sestre, kad zastanemo, kad ne možemo više. I ovo hodočašće danas, i ovih dana dok budemo išli u Gospina svetlišta, su ona hrana da nas podsjete na Božju ljubav, koliko nas Bog voli, koliko Bog voli ovaj narod. I stoga, ako danas ste došli ovdje, a u svom srcu ne osjećate puninu i radost, negdje je nešto krivo napravljeno, neki je motiv kriv, neki je korak krivo učinjen. I to je važno da preispitamo svoj život i pogledamo čime smo se i noćas hranili. Jesmo li se hranili molitvom, pjesmom, žrtvom
i evo tišinom. Pa neka nam Gospodin kroz ove dane koji su pred nama, koji su dani milosti, koji su dani posebni da dođemo do njegove majke i preko majke do Gospodina, uistinu budu poticaj. Evo i da se pomirimo s Gospodinom. Možda da se dobro ispovedimo ako nismo to neko duže vrijeme učinili. I da u svoj život stavimo one postulate koji su važni. Hrana koja mi daje snagu za život, koja mi daje hranu, koja mi daje snagu da idem naprijed tamo gdje me Gospodin zove i gdje me Gospodin šalje. Amen.